I pozdrav ljudi, dobrodošli. Danas ćemo vam pokazati Citluk Brana Lukoć. Evo, nalazimo se kraj Brane. Pao je snijeg u Citluku, služnju, u Hercegovini. Ljudi, napadao je snijeg. Neki, barem, dobri. A evo i sad kiš. Evo pada. Ja se sjećam 2018. je zadnji put ovako dobro pao snijega. A 2012. je baš puno ga napadalo. Evo, pokazujem vam sada Branu. Vidite, kad sam ja bio tu, padao je snijeg baš. A evo vidite kako voda još nije presušla, a neće ni presušati, to tek se napunila voda, a još će pada kiše vjerovatno. I pogledajte, evo stvarno sa snijegom, evo pogledajte. Ja sam preživio, vrete. Bilo je teško, ali dobro je to. A vidite kuda vodopad prolazi od Brane. Kako to te? Pogledajte. Snijeg pao, baš je tuda, baš pao. I skoro sam mogao pasti jer klizljivo je svugdje. Evo pogledajte. Šta reći, ljepota brašna. Naša Hercegovina stvarno divno, ljepota. Što pada, naši ljudi stari moji? Kažu tako, ljepota, mladi i svašta. Evo vidite sada vodopad kako je izbaciva vodu, vidite. Vidite i ovdje s druge strane. I bude tu svakakvi životinji. Ljudi pada. Pataka, golubova i oni. Evo, pogledajte sada malo vožnju dok smo došli od Brane. Nije padao, je snijeg baš, ali nije puno. Eto ga ljudi, sad vam ja pušćam pjesmu jednu.